U Rijeci od jučer boravi delegacija Galway 2020, irskoga grada koji će zajedno s Rijekom za 2 godine biti europska prijestolnica kulture. Ovaj projekt je sjajna prilika za oba grada. Rijeka kao i Galway radi sa temama vode, rada i migracija, a mi još dodatno radimo i sa temama mora, krajobraza i jezika. Sve ovo je dobar put ka realizaciji sjajnih programa koji će se 2020. dogoditi u oba grada. Osim što dijele zajedničke teme, jedni od drugih naglašeno je mogu puno naučiti. Reći ću vam samo za primjer, mi ćemo sigurno puno naučiti iz velikog iskustva Galwaya što se tiče rada u zajednici, umjetnosti i zajednice, dok će oni sigurno od nas puno naučiti kako raditi u galerijima, muzejima, teatrima, kazalištima, dakle stvarima koje njima nedostaju. Predstavnici delegacije Galway 2020 te trgovačkog društva Rijeka 2020 na radnim su sastancima dogovorili suradnju na programskim sadržajima i zajedničkom marketinškom nastupu. Riječ je bilo i o ulaganjima u razvoj publike, kao i jačanju kapaciteta djelatnika u kulturi. Našli smo puno zajedničkih točaka, puno komplementarnih točaka i što je najvažnije, već smo počeli surađivati. Dakle, zahvaljujući raznim angažmanima raznih ljudi, što iz naše agencije, što iz naših partnera, možemo reći da već sada imamo projekt u našem Hrvatskom nacionalnom kazalištu, Peti ansambl, koji je zapravo direktna suradnja sa Tipo Theater iz Galwaya, dakle u radu sa ljudima s posebnim potrebama. Riječki će tim posjet Galwayu uzvratiti do kraja godine, dok će predstavnici irskog grada u Rijeku ponovno doći krajem lipnja, kada će u posjet stići stručnjaci Europske komisije u sklopu druge evaluacije.